to da županijski vijećnici će danas doneti i konačnu odluku o nagrađenima povodom dana županije kako za životno djelo, osobne i kolektivne nagrade. Ja bih istakao još dvije točke koje su jako važne, a to je prije svega energetska obnova Doma zdravlja u Sinju. Naime, iz MPO novog operativnog programa je osigurano 1,3 miliona eura za uređenje kompletnog energetskog Doma zdravlja u Sinju. Od toga 740 tisuća bespovratnih sredstava, a ostalo smo mi u obvezi 560 tisuća osigurati iz matičnih sredstava kroz rebalans proračuna i narednu godinu. Ta točka mora ići na županijsku skupštinu s obzirom na ovlasti ravnatelja o visini verifikacije, odnosno potpisa sporazuma. Druga točka je Biokolka na isti je model, isti način, s obzirom da naša ustanova Biokolka je prošla na projektu, jedna od pet u Hrvatskoj, prošla na projektu proširenja djelatnosti i wellness turizam i još neke aktivnosti, ali i energetska obnova, to je uistinu veliki projekt, 9,1 milijun eura, od toga 86% čak će biti bespovratnih sredstava, a 14% tih sredstava ćemo osigurati mi iz naših vlastitih sredstava kroz naredne dvije godine trajanja projekta. Evo, to je to, koristim priliku, ukoliko prođu danas na županijskoj skupštini, svima nagrađenima čestitati, a naravno prilikom svečane sjednice koja će biti 30. rujna u 11 sati u HNK Split će biti i dodijeljena ta priznanja, ukoliko naravno danas kroz županijsku skupštinu budu i verificirani. Vjerojatno, nadam se da hoće, s obzirom da je usklađeno sa svim klubovima vijećnika, mislim da ne bi trebalo biti neko posebno. Evo, malo prije smo čuli od Mostove vijećnice, ona smatra da su ova poskupljenja smještaja u domu za starije osobe neopravdana, usporedila je te cijene sa zadarskim cijenama, dakle sa domom kojim također upravlja Zadarska županija, razlika za dvokrevetnu sobu iznosi oko 180 eur. Nije to baš malo. Naime, moram reći da što prije svega i što je najvažnije, za socijalne kategorije ni jedan cent nije povećana cijena u nijednom domu umirovljenika na području Splitsko-dalmatinske županije. Za sve ostale koji su u domovima su povećane cijene sukladno potrebama i na tržištu i aktivnostima, ali su još uvijek za 100% manje nego u privatnom sektoru. Ja postavljam pitanje, ako nije socijalna kategorija, moj roditelj, zašto bi imao prednost u domu u odnosu na privatni sektor gdje vaš roditelj mora platiti 100% veću cijenu od mog roditelja? Zbog čega? A socijalnim kategorijama, ponavljam, ni jedna cent nije povećala cijena. I ovima drugima je za 100%, u prosjeku za 100% manja nego na privatnom. Odluku je donijelo upravno vijeće, više ne mora obrazlagati to županijskim vijećnicima. Znate li vi zbog čega je nastalo baš povećanje od 40%? Koji su to troškovi? Skočili inflacija, evo, do 4%. Moram reći da i unatoč tom povećanju, da ćemo mi iz našeg matičnog proračuna morati i dalje domovima svim odreda sufinancirati određena sredstva, upravo radi razlike cijene do ove ekonomske cijene u privatnim domovima, i zato izdvajamo pozamašna sredstva iz našeg proračuna, tako će biti i buduće. Jako puno segmenata je o kojima bi sada mogli analizirati, ali zasigurno to više zna i resorna pročelnica i sami ravnatelji i ravnateljice domova u našoj upravi. Znači, upravno vijeće nije obrazložilo ni vama zbog čega je ta povećanja? Upravno vijeće je poslalo obrazloženje, samo je kod pročelnice rekao sam. Hvala.